O iskušenjima. Iskušenje je izazov za ljudski duh, a duh mu je izložen od strane Sotone, velikog uma koji pronalazi pristup gotovo svakoj duši. Jedino sljedbenici istinske vjere, za razliku od onih slijepe vjere, oni koji su svjesni nevidljivog svijeta punog života, oni ne postaju njegovom žrtvom. Iskušavajući ljude, Sotona pokušava učiniti da prevlada njihova mračna priroda, pokušava ugasiti sjaj u njihovim dušama. Ljudima koje je zaveo, Sotona zahvaljuje na čim više načina. Njegovi su darovi nesreća, bolesti i smrt, bez naknadnog mira. Iskušenje prodire u dušu, zavodići je da zastrani sa uskog puta uspona, posutog oštrim kamenjem, te da izabere put popločen zemaljskim užicima. Bog nas ne može prisiliti da slijedimo tijesni put, a Sotona zna kako obmanuti. Njegovo sveobuhvatno poznavanje ljudskih slabosti daje mu jedinstvenu moć nad njima, pa mu uspijeva u hvatanju slabih duša. Iskušenje je ono što osoba doživljava kao zadovoljstvo, ne shvaćajući u kojoj je mjeri dvojbena vrijednost ovakvog zadovoljstva za dušu. Svi se upitajmo sljedeće: što me privlači? Kako će se moj duh uspinjati? Hoće li ovo skratiti moj put prema svjetlu? Odgovori će nam pomoći da spoznamo je li neko zadovoljstvo pravo ili udaljava od putova duhovnog uspinjanja. Gospodin je izvan našeg razumijevanja i jedino duša osjeća razliku, no ako je mračna, duša zamijeni Sotonin glas za glas nebeskog Oca i jao duši koja je krenula krivim putem. Njezina je mudrost, mudrost Sotone. Nemoguće je osloboditi se iskušenja jer se ispoljava fizička narav tijela koja sadrži niske vibracije. Iz toga nema drugog izlaza nego svakoga dana i minute suprotstavljati se pokušajima snaga tame da nas zavedu sa pravoga puta koji vodi Gospodinu. Ipak, zlo je mudro i velika je množina njegovih učinaka na slabu i nesavršenu ljudsku prirodu. Moramo razviti sposobnost da se stalno i bespoštedno štitimo. Započnimo odupirući se mračnim mislima. Koliko smo puta zatekli same sebe s plitkim, zlim mislima što vrve u našim glavama i polako nas preuzimajući truju naše živote, potiču nas na djela kojih ćemo se kasnije posramiti. Nismo uspjeli ne pustiti ih unutra, sasjeći ih u korijenu i time smo dopustili onoj tamnoj iskri da započne veliki požar. Ljudi trebaju kontrolirati svoje misli, treba nam filter i što je netko na višoj razini duhovnog razvoja, to je pouzdaniji ovaj filter. No kako razviti svoju dušu kada ljudi žive u svijetu niskih frekvencija i to većinom svojom krivnjom? Učimo od velikih ličnosti koje su potpuno služile svjetlu. To su velike duše, a postale su velikima upravo kroz odgovarajuće veliko samoodricanje. Njihove umjerene tjelesne potrebe i iznimno snažna težnja prema nebu pretvorile su ih u božanska stvorenja na zemlji. Jedan pravednik znao je koliko je taman i pun zla svijet u kojemu Sotona pronalazi svoje vjerne sluge. Gospodine, što da učinim da ne budem uhvaćen u njegovu mrežu? Upita pravednik. A Gospodin mu odgovori: nemoj imati mračne misli, to je baš tako jednostavno. Pravednik se ozlovolji: Gospodine, ti kažeš, toliko je jednostavno, no to je nešto najteže, možda čak i nemoguće za čovjeka. Ali pokušaj, reče Gospodin.
Znaš da put prema svjetlu nije lak. Biti gospodar svojih misli znači prikloniti se Gospodinu svom svojom dušom i umom, što je veliko postignuće i bit će nagrađeno vječnošću ispunjenom svjetlom. Gospodin je ljudima koji žele usmjeriti svoje duše prema svjetlu dao prave riječi. Moj Gospodine, ne dozvoli da imam zle misli i to je sve što tražim. Amen. Započnite svoj dan ovom molitvom i s vremenom ćete moći postići ono što se prije činilo nemogućim. Kad se uspnete na ovu visinu, bit ćete osvjetljeni svjetlom Gospodinove volje. Evo parabole o tome. Čovjek se nije znao riješiti nevolja što su ga progonile. Nije bio dovoljno pametan, pa mu je Gospodin poslao mudraca. A mudrac mu reče: probudi se i moli, Gospodine, izbavi me od zlih misli. To je sve? Pitao je usamljeni jadni čovjek. Da, to je sve, reče mudrac. Jadnik nije imao ništa više za izgubiti, pa počne moliti svakog jutra i uskoro mu to postade potrebno. Zle su ga misli napustile, kao i demoni što su se njima hranili. I nebesko svjetlo sjalo je u čovjekovoj duši. Sada je bilo nemoguće nazvati ga nesretnim, jer započeo je njegov pravi život. Osjećaji su velikodušni dar čovjeku. Pomažu mu doživjeti svo bogatstvo i raznolikost života, no oni su također i vrlo opasan dar. Kako kontrolirati osjećaje? Da, moguće je sasjeći negativne emocije u korijenu. Kako? Borite se s demonima ovakvih osjećaja u sebi pomoću molitve. Razmišljajte o molitvi kao o univerzalnom podešivaču frekvencije, kao o neprobojnom štitu od zla. I taj će štit uvijek biti uz vas. Jednom su čovjeku dane zle misli kako bi ga mučile, a on nije razumio da će se, kada se riješi ovih misli, riješiti i patnje. Njegove su patnje završile tek kad mu je to postalo jasno. Pitao se, kako sam mogao biti tako glup? No bio mu je potreban cijeli dugi život da postane mudriji. Za neke druge ljude čak ni ovakve patnje neće nužno dovesti do razumijevanja njihovih uzroka. Stoga nam Gospodin govori: otpravite zle misli i duša će vam postati svjetla i mirna. Treba također imati na umu da su zle misli tokovi razarajuće mračne energije i prijete svom nositelju. Stoga je nužno boriti se protiv mračnih misli u nama, jer mnoga su fizička oboljenja izravno povezana s našim neodolijevanjem iskušenjima. Evo parabole o tome. Izliječi nas, vikali su bogalji okružujući Isusa. On ih je izliječio i povjerovali su. No vjera im nije bila dugog vijeka. Nisu promijenili svoje živote i Sotona ih je ponovno uhvatila i vratila im njihove povrede. Kakav si ti to, Gospodinov sin? Vikali su okrivljujući Isusa. Tvoja snaga nije snaga Gospodinova, nego tek varka, vješti trik. Isus je uzdahnuo i odgovorio im: da ste usmjerili svoje duše Gospodinu i zahvalili mu za izlječenje, povrede vam se ne bi vratile, jer oni su posljedica vaših zlih misli, a zle su misli Sotonino djelo. Ne radi da se od njega rastanete, ponovo ste dobili njegove darove. Zašto onda mene krivite?
Vaše je zdravlje rezultat vaših misli, a ja sam vam samo želio pokazati za što je sposobno nebesko svjetlo u meni. No možemo se riješiti zlih misli jedino sporazumom sa samim sobom. Čak ni naš nebeski Otac ne može nas osloboditi od njih. Ljubav je odlika duše u cvatu, no mržnja je osobina duša koje ne poznaju svjetlo. Onaj tko se udaljio od svjetla, ne primijetivši to ili odbivši ga svjesno, može si priuštiti jedino žalost. Znajući to, puno je lakše uspostaviti u sebi filter za mračne misli. Ako osjećate zavist, mržnju, duboku povrijeđenost, osvijetlite dušu molitvom da biste se oslobodili gorkog osjećaja, jer taj osjećaj znači da ste radije prihvatili mjerila ovog svijeta nego li mjerila glavnog, višeg, istinskog svijeta. Tek je tamo svatko nagrađen onime što je zaslužio. No ovdje, u zemaljskom svijetu, ljudi su priznali prvenstvo Sotone. Ovdje se neispravno znanje gleda kao istina, velikodušnost kao glupost, a požuda se naziva ljubavlju. Stoga postaje sve važnije i važnije u ovome svijetu punom tame rasplamsati božansku iskru u sebi. Nemilosrdno odupiranje duha iskušenjima bolan je, no jedini ispravan način koji vodi prema svjetlu.